Riječ je o ugovoru težine 800 milijuna kuna. To je ugovor, dakle, prema financijskom iznosu najveći koji je ikada sklopljen od tijela javne vlasti u mom gradu. Istovremeno, dakle, bila mi je važnost tog ugovora u smislu, dakle, ugovora javnog i privatnog partnera. Mi u Hrvatskoj imamo veliki broj takvih ugovora koji su obavijeni velom tajnosti. Dakle, bila je riječ o ugovoru koji bi mogao biti interesantan u pravnom smislu i za rješavanje brojnih drugih situacija gdje su ti ugovori tajni. Taj ugovor sam, dakle, tražio od tijela javne vlasti i dobio sam negativan odgovor. Nakon toga, nakon odbijanja čelnika tijela javne vlasti, dakle gradonačelnika, bio sam prinuđen pokrenuti upravni spor, dakle podnijeti tužbu upravnome sudu. Ja sam dobio pravo uvida u taj ugovor, dakle mogao sam ga gledati, mogao sam u jednoj zatvorenoj prostoriji čitati taj i prepisivati ugovor. Mogao sam eventualno i prepisivati, međutim radi se stranica. O ugovoru sa aneksom koji ima nekoliko stotina stranica. Da. Dakle, nemoguće je doista tako nešto prepisati. Na kraju krajeva, ako to prepisujete, vi tu informaciju ne možete kasnije koristiti u javnosti, jer ona u obliku nekih vaših bilješki koje nisu dokument, dakle izvorna informacija koju biste mogli podijeliti sa javnosti, a zakon, dakle, vam daje takvu pravo i mogućnost. Ako smijem intervenirati samo, jer to se upravo radi o tome da se ne poštuju standardi koje predviđaju Europske konvencije koje se odnose na javnost dokumenata, konvencija o pravu na pristup službenim dokumentima, upravo to i kaže. Taj pristup mora biti jeftin i brz. Naime, stranka mora imati mogućnost da na jeftin način dođe, ne, i mora imati potpuni pristup, a ne da recimo plaća, ne znam, dobro, možda mora plaćati, ali mora imati upravo tu mogućnost da dokument onda i koristi, a ne samo da u njega zabiri. Zakon po meni vrlo jasno kaže, dakle, u tom smislu nije loš. Dakle, on kaže da imate pravo uvida i preslika pojedine informacije koje tražite. Međutim, meni su u tijelu javne vlasti uskratili preslik. Dakle, dobio sam samo polovično pravo uvida u taj dokument. Ja sam se morao, dakle, žaliti, pisati tužbu upravnom sudu, tražići, dakle, i pravo preslika. I u toj prvoj presudi upravnog suda, dakle, moja tužba je usvojena i dobio sam, dakle, pravo preslika, ali mi grad svejedno nije to omogućio. Oni su i dalje inzistirali na tome da je riječ o intelektualnom vlasništvu tvrtke koja je radila taj ugovor, pozivajući se upravo na to pravo, da oni nisu u mogućnosti da mi, dakle, tako nešto dostave. I ja sam se, nažalost, nastavljao s njima, dakle, ponovo tražiti i ponovo tužiti. Ja sam na kraju prošao 4 tužbe upravnome sudu u istom predmetu u razdoblju od 3 godine. Pazio sam na sve proceduralne mogućnosti, dakle, da ne izgubim proceduralno jer nisam nešto pričekao, nisam pazio na rokove i tako dalje. Ali nakon 4 presude upravnog suda ja sam 2 puta pobjedio na upravnom sudu, a 2 puta sam izgubio zbog toga što prema mišljenju upravnog suda nisam tražio dopunu informacije. Dakle, na formalno pravnim razlozima, iako sam ja vrlo nedvojbeno jasno tražio pravo preslika točno određenih informacija. Vrlo jasno sam rekao da me zanima ugovor i koji točno aneksi me zanimaju. Međutim, upravni sud, kad god me htio odbiti, on je rekao da moram tražiti ponovo dopunu informacije. Oni sami nisu željeli riješiti meritorno taj spor, što je govorila i sutkinja gospođa Juričić danas na okruglom stolu. I to je veliki problem u praksi upravnog suda. Na kraju smo igrali ping-pong. Dakle, ja sa upravnim sudom i tijelom javne vlasti, 2 puta sam izgubio spor iz formalnih razloga, 2 puta sam platio taksu od 1000 kuna, koja bi se sada konačno trebala ukinuti sa ovom izmjenom zakona, barem nešto malo dobroga. Ali uglavnom, nakon 3 godine ja nisam dobio u cijelosti taj ugovor sa aneksima koje sam tražio. Dakle, i to se događa vama koji ste pravnik, koji ste vijećnik, mislim. Koji zapravo bi trebao ispunjavati sve pretpostavke da može doći do neke informacije. Da zna nakon i može, 3 godine, a zakon dakle, je uspio doći. Da, zakon je namijenjen građanima. I to je ono o čemu zapravo i taj primjer se često koristi u javnosti, dakle, da kada date sve od sebe, sa najboljim znanjem koje imate na raspolaganju, sa poznavanjem svih procesnih pretpostavki i zakona,
Vi na kraju nakon 3 godine ne uspijete doći do informacije koja vam je važna i koju tražite. To pokazuje, zapravo sam htio pokazati kako zakon zapravo vrlo loše funkcionira u praksi, jer ukoliko nakon 3 godine ne možete ostvariti pravo, onda on zaista nije kvalitetan. Gospođu Mirjanu Juričić, sutkinju Upravnog suda, upitat ćemo koliko je otprilike, da li ima uvid, koliko je otprilike bilo do sada tužbi upućenih Upravnom sudu u vezi Zakona o pravu na pristup informacijama ili nekog sličnog problema koji se tiče prava javnosti da zna, kako se rješavaju i da li je to po njenom mišljenju dovoljno. Dakle, da li je sud percipiran i da li zakon funkcionira tako da građani koriste to svoje pravo? U proteklih skoro 7 godina od kada je na snazi zakon o pravu na pristup informacijama, u Upravnom sudu su zaprimljene negdje 430 tužbi. U postupku prava na pristup informacijama Upravni sud odlučuje u vijeću trojice sudaca. Ono što moram reći, što je i mene zapravo iznenadilo kad sam malo istraživala ovo proteklo razdoblje primjene zakona, a to je činjenica da je gotovo 60% tužbi odbačeno. A to znači da nisu ispunjene procesne pretpostavke koje su propisane zakonom o upravnom postupku i posebnim zakonom o pravu na pristup informacijama, koji se kao postupovni primjenjuju, dakle, u provođenju tog zakona. Naime, vrlo često se radi o tome da stranke, podnositelji zahtjeva, nisu dovoljno educirani i da ne znaju u kojim rokovima, kome, na koji način se trebaju obraćati, da se nakon odbijanja ili nedonošenja rješenja, odnosno odbijanja njihovog zahtjeva, može podnijeti žalba čelniku tijela javne vlasti u roku od 8 dana, a ako i čelnik ne odgovori, odšuti, mora se podnesti požurnica. Tek nakon toga se može podnesti tužba Upravnom sudu. Da vas sad samo malo laički zaustavim. Dakle, da se ja ubacim s jednom laičkom intervencijom. To doslovno znači, tako zakon propisuje, da se neko ko ne dobiva informaciju iz nekog tijela javne vlasti na nacionalnoj ili lokalnoj razini, stuži s žalbom što ju nije dobio, obraća zapravo čelniku tijela od kojeg nije dobio Točno. Informaciju. Točno. To je na neki način, mogli bismo reći, supstrat naše administracije. Ali, vas bih kao sutkinju zamola da nam ukažete na jednu drugu stvar. Sve konvencije iz kojih proizlazi pravo na javnost informiranja, a proizlazi iz prava na iz ljudskog prava, političkog prava, iz nekih temeljnih ljudskih prava, sve konvencije ukazuju na to da bi i sam postupak i dobivanja i apila, odnosno pritužbe, prižalbe, trebali biti jednostavni i ljudima dostupni. Jer jedino tako se to osmišljava. Nemoguće je da vi tražite informaciju na koju imate pravo pomoću hrpe odvjetnika koji vas koštuje. Dakle, s time se uništava sama ideja instituta. Da li je to točno, točno u praksi? Točno. Naime, Republika Hrvatska je potpisnik mnogih međunarodnih ugovora i konvencija i mi moramo primjenjivati, trebali bismo, drugo je pitanje da li to činimo u praksi, odredbe tih međunarodnih ugovora direktno u praksi. Znači i upravna tijela i u sudskim postupcima. Zato što su temeljem odredbi našega Ustava međunarodni sporazumi i međunarodne konvencije uključeni u domaći nacionalni pravni poredak, po pravnoj snazi su iznad zakona, dakle imaju jaču pravnu snagu. To bi značilo da bi se upravna tijela, a i sudovi kada odlučuju o tim pitanjima, mogli i morali pozvati direktno na odredbe konvencije, a ili i na odredbe našeg aktualnog Ustava, jer se i Ustav može direktno primjenjivati. No, međutim, do sada to nije tako čest slučaj. Usudila bi se reći da je to vrlo, vrlo rijetko.
Zbog needuciranosti... Ja bih čak rekla da jedva da znam jedan jedini slučaj kad se u presudi citirala neka konvencija. Da, vjerojatno nisam vrlo, vrlo informirana. Vrlo, rijetko. Međutim, to mene upućuje na zaključak na nedovoljnu educiranost. Na svim razinama. Ako neko malo više zna, onda je zapravo to rezultat njegovog osobnog interesa, učenja, sakupljanja međunarodnih ugovora, konvencija i tako dalje. A ja moram reći da opravdanje jedno za Upravni sud. Upravni sud je još uvijek jedini sud specijalizirani za rješavanje upravnih sporova. Funkcionira na bazi zapravo zaposlenih 30 sudaca i pokriva cijelo područje Republike Hrvatske. Dok se predstojeća reforma je naravno u planu, ali dok se ne reformira upravno sudovanje, ne možemo očekivati od Upravnog suda da postupa ažurnije i na drugi način, jer jednostavno to fizički, i kvalificiranije nije moguće. Uz prosječan priljev zadnjih 10 godina od 13.000 predmeta godišnje, uz svakodnevno proširivanje ovlasti, odnosno nadležnosti Upravnog suda, jednostavno je nemoguće očekivati od 30 sudaca i po prilici toliko savjetnika nešto drugo. Na tih 13.000 godišnje, ovih 400 i nešto pritužbi na pravo na pristup informacija, čini... To čini svega 0,03% od ukupnog broja predmeta. Dakle, tih 0,03% je otprilike razina naše javne svijesti o našim zapravo političkim pravima. Rekla bih da je jer istraživanja nevladinih organizacija dokazuju da tek u samo 39% uopće postoji odgovor na zahtjev. Dakle, od toga je još manji postotak došao do suda. Rekla bih da je jedan od razloga ne samo kompliciran postupak i dugotran, nego i postupak koji nije jeftin. Da. Ako vam se u postupku naplaćuju upravne pristojbe, ako u slučaju da izgubite spor pred Upravnim sudom morate znati da plaćate sudsku pristojbu od 1000 kuna, onda ćete dobro razmisliti da li ćete se upustiti u takav postupak. A i to je dakako u suprotnosti sa standardima i sa konvencijama koje traži da... Najnovija konvencija Vijeća Europe o pristupu službenim dokumentima kaže da bi postupak trebao biti što jeftiniji i što brži. Predviđa se da tijela javne vlasti moraju pomoći ovlašteniku koji traži pristup na pravo na informacije da identificira zahtjev, dakle da mu se pomogne da ostvari to svoje pravo. Istina, međunarodne konvencije ne zabranjuju da se naplaćuju stvarni troškovi reprodukcije, fotokopiranja i tako dalje. Međutim, činjenica je, ja osobno mislim da bi sve, dakle, postupke i sporove kada su u pitanju temeljna ljudska prava, a pravo na pristup informacijama jest jedno od temeljnih ljudskih prava, trebalo osloboditi bilo kakvog davanja osim eventualno, dakle, stvarnih materijalnih troškova.